Dobro večer, da li se čujemo? Moje ime je Balint Varga, danas je 4.5.2020. I opet ponedjeljak. I opet vjerni slušatelj koji imaju živaca još i mene slušati. Eto, super. <klih> Vidim, čuje se od Slovenije, preko Srbije, Mađarske, svugdje. Hm. Dobro, evo, sve ja srdačno pozdravljam, danas je došao red na mene, tako da odradimo i ovu današnju Skyway konferenciju. Imamo neke informacije, a imamo i ovu novu prezentaciju koju trebamo sada prezentirati, pa ćemo i jedno i drugo, a trudit ću se da budem malo kraći, da ne bi puno filozofirao od i da imate živaca poslušati do, do kraja. Ili ako vam se ne da, uključite pa radite svoj neki posao il, ili usput nešto na kompjuteru pa možda čujete i neku novu informaciju. Evo malo šale. Uvijek je dobro čuti nešto. Prošli tjedan je Kristijan dosta lijepo objasnio sve o Skywayu tako da ja neću imati puno posla, a sljedeći tijan će Atila mene ispraviti sve ono što ja ne budem danas i onda se uvijek nađemo tu negdje u sredini da... E, tako, kao što Igor. Uvijek se može nešto raditi, ako ništa drugo, onda slažete malo. Kod mene se uvijek puno nakupi, ja uvijek sve što skidam, stavljam, stavim na desktop, i onda kad slušam tako webinar, onda zabavljam se pa slažem, pravim reda kao u polici i onda odjednom dvije stvari obavimo i to je super. evo Ja ne znam da li imamo nekih novih ljudi, tako da vidimo, uglavnom su to poznata imena. A, evo da krenemo sa novim informacijama e, imam nešto što je vladimir maslov držao a na, najnovija informacija je da je razvijen novi koncept za klizna vrata za vozila i to će sada početi implementirati i e, stavljati u ova naša vozila e, ako niste znali e, i i ovaj berlinski sajam Inotrans je odgođen, tako da se i on odgađa za sljedeću godinu. E, objavio je to Mihajlo u našoj grupi, ali evo tako da znate da ako je neko možda planirao, znači krajem devetog mjeseca <clears throat> nema ništa od berlinskog Inotrans sajma. Isto tako i Dubaj, oni su u Emiratima jednoglasno se složili, Sada samo trebaju sačekati ovu Europsku komisiju u šestom mjesecu da i službeno izglasa, a dvije trećine članova komisije trebaju glasati potvrdno i ja mislim da je to završena priča da se i ekspo seli za 2021. godinu. Tako je i ovo europsko nogometno prvenstvo prebačeno, pa u Tokiju olimpijada je prebačena i Emirjana je propustila. Nije puno samo ono što sam govorio o izlasku na burzi, ali nema veze, to nju i onako ne zanima, pa onda nema nikakih problema, pa mogu ja nastaviti sa webinarom. <gled> A. Kako je sve počelo? Pa prvo testiranje je bilo od 2001. skroz do 2009. A tada je na poligonu Ozroj Near u Moskvi, a onda u 8. mjesecu 2015. su prebačili sve na poligon u Marina Gorka u Bjelorusiji. Tada su stavili i tri vremenske kapsule, ja sad ne znam na pamet na koje godine, mislim da svakih 10 godina da će to vaditi i šta je planirano da se napravi, šta, šta da se ostvari u svijetu, ima negdje taj podatak kad sam zaboravio. I to, je, to će biti zanimljivo ko bude doživio jel? sve tri vremenske kapsule kad budu vadili i da usporede što se planiralo i što se ostvarilo. Inače mi se često slikamo, tamo bili smo tri puta u Marini Gorka. E to je isto sada evo pitanje da li će biti eko festival. Moguće da bude zato što u Bjelorusiji nema e, takvih e, strogih mjera, ali je ja, ja sada kažem moje mišljenje 50-50% da će biti u osmom mjesecu. Sve ovisi kako će biti još i situacija. A, tada je to bilo čisto jedno tenkovsko polje i kada su se oni pojavili tamo, E, oni službenici što su ih primili su se čutili da neko želi tu izgraditi nešto moderno na tako starom tenkovskom polju i zanimljivo da su našli jednu e, tenkovsku e, granatu koju su kasnije zvali ove e, iz policije pa su onda deaktivirali evo nas u sreću nije bilo više i mi smo mogli tamo lijepo šetati i hodati. Ja stvarno preporučujem, ako ne sada i ako nemate mogućnosti da sada odete, mislim, ove ili sljedeće godine, da jednom odete u marinu Gorka, prvo zato što je Bjelorusija jedna prekrasna, čista, uređena zemlja, i Minsk, i stvarno to treba vidjeti, a ovo što, što mi uvijek doživimo u marini Gorka, je stvarno jedno lijepo iskustvo. I to baš na EcoFest, idite, nemojte ići onda kada nema nikoga tamo, jer neće vam biti dosadno, bit će zanimljivo, ali EcoFest je stvarno dobro organizirano i sad su se uhodali, i dokle god bude bilo EcoFesta, mi ćemo se truditi da idemo da, da, da pogledamo to i svake godine nam javljaju šta je bilo i što su se ostvarili. Nakon toga prvi EcoFest je bio 2016. godine. Tada mi nismo išli, to je bio travanj, april. Ja sam tada tek saznao za Skyway. A 2017., 18., 19. smo bili. E onda su oni krenuli sa investicijskim paketima, sa certificiranjem raznih elemenata, proizvodnji, prvim ciljanim projektima, ugovorima i tada su počeli dobivati one zlatne kočije i tako je to sve nastalo. E onda ima jedno pitanje, kada će biti otvorena kampanja za otkup dionica? i e, bilo je razgovora o tome da ljudi stariji od 75 godina da ćemo e, da će ti ljudi znači moći prvi krenuti još e, se ne zna kada sada je jako važno da se što prije završi ovo e, financiranje Vi znate da smo sada na sredini 14. faze i oni su sada napravili ove e, razne pakete akcije imamo ove pakete od 400, 900, 4000 i 9000 dolara, koji se mogu uzimati na mjesečno i, i daje se malo bolji diskont, i sa time oni žele malo poboljšati. Osim toga, pokrenuta je ona akcija za skupljanje bodova, pa tko želi može se tamo priključiti u back office-u, možete ući i pogledati, Skup, skupljat ćete bodove, dobivat ćete nagrade. Znači, stvarno ovi u Skywayu se trude da, da, pomognu, da se što prije znači, rasprodaju preostali paketi dionica. Hoće li postojati unutarnja burza za trgovanje dionicama? Kaže da je kompanija otišla malo dalje i znate da stvara vlastitu token i blockchain platformu. Ona je potrebna za automatizirani sustav upravljanja, jer sve ide putem blockchaina, ali i za financiranje ciljanih projekata. A najvjerojatnije je da će tako poslužiti i kao unutarnja platforma na kojemu vi možete razmijeniti u tokene i onda možete prodavati i te tokene. To znači da će biti vjerojatno onda otvorena i razmjena dionica u tokene a onda te, sa tim tokenima se može trgovati i te tokene onda možete zamijeniti za drugu kriptovalutu ili Bitcoin ili prodati i dobiti dolare ili eure znači to, o tome se radi da tu ima da planiramo u talinu izgraditi jednu četverokatnicu i bilo je pitanje kako kroz grad gdje je već izgrađen izgrađeno gdje su zgrade i ceste gdje su izgrađene, da li već postoje plan na koji način će se to realizirati. Kaže da je naravno da postoje i planovi rješenje kao što je osmišljeno za Emirate i takve opcije planiramo i u Europi isto izgraditi. Treba znati da E, još uvijek nije gotova dozvola za San Bernardino. Evo, mislim da je na prošlom ili pretprošlom webinaru ovaj Maslov i spominjao, jer ova ekipa iz Mađarske, oni rade na tome, sada već evo, treći mjesec je bilo godinu dana, još uvijek nije gotova. Sad je trenutno kod Skyway-a nešto zapelo, a e, još ima, ima posla oko toga. E, zašto je važna ta dozvola? Zato što se to e, računa za taj takozvani žičani transport i ako u San Bernardinu u Švicarskoj e, dobiju tu dozvolu i e, dobiju odobrenje za gradnju, onda e, ta dozvola vrijedi za čitav svijet. Isto tako dozvola se radi i za Dubaj. I na taj način onda oni mogu u svim ostalim državama po e, uzoru na, na tu dozvolu zatražiti isto e, građevinske dozvole i e, dozvole znači za, za, za izgradnju tih projekata što se tiče vozila mislim da su e, ova vozila što su certificirana osim juni vinda i konta koji još nije prikazan i naravno ovoga juni busa koji juri 500 na sat da su ta vozila već dobila sve dozvole, imaju sve certifikate, jer naravno mi se ne bi no, ni smjeli voziti, zato se prve godine 2017. bila su vozila tamo, ali mi se nismo smjeli, ali već od 2018. u nekima, a u 2019. smo se već vozili i u e, ostalim vozilima, i Unibusu u 48. pa u malom sa 14. mjesta. I, e, i u ovome e, ne u kontu, nego u ovom drugom isto smo se vozili to znači da e, je dobivena dozvola za to e, ono što e, ove što rade te dozvole i e, agencije što, što izdaju te dozvole njih zabrinjava samo sigurnost što se tiče tog žičarnog prijevoza. Znači ovi elementi, te strune, onda ti stupovi, znači to, to, se sada sve radi testiranja. I sedam puta su išli, osmi puta nisu zbog koronavirusa mogli otići u Marinu Gorku i u Minsk, tako da su sedam puta išli stručnjaci, znate da to mađarski, jedan univerzitet radi te dozvole Njemačka, Češka i Mađarska jedine imaju za čitav svijet za te dozvole u Europi i oni idu i mjere i onda dođu nazad u Budimpeštu pa crtaju pa onda opet odu u Minsk Čaba, naš mađarski prevoditelj nam, njima prevodi i danas su imali sastanak preko skype -a. Mi smo u 8.15 razgovarali, oni su već u 7 imali razgovore. Nemam detalja o tome, uglavnom su te tehničke znači, stvari. Ali kada Čaba i ekipa odu u Minsk, onda uvijek nam donesu neke nove informacije, pa ono što je zanimljivo onda nam Čaba to prenese. Tako da mi u biti jedini u našoj liniji u čitavom Skyway od 400.000 ljudi dobijamo te neke informacije. Još ima jako malo na radova na brzom teretnom prijevozu i unikontovi su najavljeni da će za dvije godine već moći prenositi i biti u funkciji. Tako da, misli se na Emirate, znači u Šarđe. I njima je jako važno, ako ste slušali video konferenciju od Anatolija Junickog, on je spominjao da ne smiju zanemariti teretni prijevoz, jer on je izuzetno važan, znači bitan je kako za Skyway, tako i za ove zemlje sa kojima se radi jer prijevoz tereta je uvijek problematičan oni u emiratima znate da nemaju željeznicu znači brodovima se dopremaju i onda sve ide kamionima a veliki je problem sa kamionima unositi robu u, ovaj, e, u grad zato što e, zato što jednostavno ne žele preopterećivati i ja nisam vidio ni jedan veliki kamion u Dubaju, iskreno, nego se rade takozvani skladište, odnosno lageri, na periferiji grada i onda se tamo vozi, znači sa kamionima. A onda mali kamioni razvoze robu po trgovinama, shopping centrima i na taj način. E sad, ako se razvije taj unicorn prijevoz, onda oni mogu direktno iz luke dopremiti u, u trgovačke centre znači već onaj u proizvodnji ako šalje iz, iz šangaja na primjer brodom on već tamo na onoj e, na paletama ili, ili čak možda cijeli kontejner kaže ova roba ide u dubai Mall, onda onaj, e, o, ove dvije palete idu u Emirates mol, znači sad govorimo o ta dva trgovačka centra, onda ova ide negdje u bolnicu. Jednostavno ona je najvažnija, frek, najfrekventnija mjesta, trebate znati da je Dubai Mall najveći shopping centar na svijetu, znači malo veći nego ovi naši europski i izuzetno je važno znači, taj teretni program da se razvije. I ono što je njima interesantno, da to nije skupo. Znači, i manje sigurnosti, i manje materijala e, treba koristiti, a, a jako će biti važan, važan segment za njih. Ne samo za njih, nego, znate, ako ste me slušali prije dvije, 3 godine, sam ja spominjao, postojao je jedan projekt koji bi povezivao Tursku i čitavu Europu. Znači najvažnije Turska-Njemačka, ali isto tako znači, na Francusku pa skroz do Španjolske Portugala da se razvije teretni prijevoz. A onda je bilo riječi o onoj dionici takozvani svileni put što je 5000 km. Znači praktički tamo sa istočne obale Rusije i Kine, čak i su razmišljali povezati Japan, znači otamo da se preveze za Europu. Evo recimo, ja imam sada konkretnu informaciju iz Kine da bi roba stigla teretnim vlakom je najoptimalnije i najbrže dva tjedna. A sa Skyway je to maksimum pet dana. Sad razumijete koliko je to važno. Praktički avionom kad vam dođe dok se to sve istovari, pretovari vam bude pet do sedam dana. A avionski prijevoz je izuzetno skup. Znači on je, to nije, nije, normalna cijena. I na taj način bi se jako puno uštedilo. E sad, za takve kontinentalne prijevoze naravno treba su svih svi država. Kina i Kazahstan su dali zeleno svjetlo, onda ne znam koja je još zemlja tamo, mislim da i Mongolija isto dala, jer ide tamo dosta prema sjeveru i sada se treba samo Rusija i vidjeti da li će preko Ukrajine ili Bjelorusije doći u Europu, u Europsku uniju. Jel? Uglavnom to su ogromni projekti, kada oni budu vidjeli da taj teretni program funkcionira, evo zato nam je taj projekt jako važan u Emiratima, jer će onda sve zemlje, koje imaju nekog interesa i doticaja, onda razmišljati da i oni isto tako sebi naprave i da se to povežu. E onda kad se ugovori jedan takav posao od povezivanje Azije i Europe, onda možete misliti što se događa na burzi sa dionicama Skyway-a. Onda je bilo riječi uticaja pandemije, na što treba paziti? Znači, dobavljači, izvođenje radova u emiratima, to sve znači funkcionira. Malo su smanjeni troškovi zbog preustroja radne snage, ali se svi pridržavaju režima zaštite i zaštitne opreme. Inače u Dubaju normalno, znači sve se radi. Pa građevinske firme evo kod nas isto. Gledam u Hrvatskoj, rade svi radnici koje poznajem. Svi oni idu stalno na posao i malte nisu, nisu ništa, e, ništa nisu pauzirali. Tako da se u Šarđi isto poštoju svi zahtjevi i upotreba zaštitne opreme. I sada je u tijeku analiza produktivnosti i učinkovitosti. Uh, u Eko Tehnoparku u Marini Gorka je najduža staza iznosi 950 metara. To je prosječna brzina, se može razviti 90 km, a maksimum što su testirali 103, to je baš ovaj Unibus, i za veće brzine je potrebna znači duža staza. Znamo da u Marini Gorka nisu uspjeli dobiti onih 60 km što su tražili i čak je i ministar, bio smijenjen ministar Prometa u Bjelorusiji kad se to saznalo, ali prekasno jer tada je Junicki onda dogovorio sa Arapima koji su bili u Marini Gorka oni su rekli mi ćemo vama dati zemljište od nekoliko stotina milijuna dolara vrijednosti a vi nama izgradite ovdje, pokažite da funkcionira u, na plus 60 da ne smeta sol u zraku i da može izdržati pješćane oluje, znači i sol i pjesak i ta suha e, arapska klima, odnosno tropska klima. Iako je meni ta klima dosta odgovarala, kad sam bio dolje, ja sam očekivao da će to biti nešto kao u Las Vegasu kad smo bili, tamo čovjek ne može disati, barem ja ne mogu morate nositi vodu i svakih par minuta uzeti gutla jer jednostavno osuši zrak dok je u Dubaju vlaga u zraku ima vlage jer je more blizu i baš je ono ugodno i puno puno bolje ali naravno kada krene tamo četvrti mjesec peti šesti sedmi osmi onda bude 50 obično od 40 do 55 stupnjeva bude i povremeno kratko i do 60, a onda znate da se ne može ništa raditi vani. Onda svi hrade hlada i normalno sve, sve živo je klimatizirano. Ne postoji bar auto, autobus da ne radi klima po, u 100% snagom. Ono što je Skyway sada važno, da Kupcima pokažu tehnologija, tehnologije i tehnološka rješenja i da to sve djeluje. Znači, na tome se sad radi. To se odnosi na brzi i na gradski prijevoz i kupci će dobivati znači ideju o stanju pripravnosti proizvoda i naravno daje se jedan poslovni plan. Ovaj je poslovni plan, projekt što je sada za Unicont u Šarđi je 2,5 km. On će povezivati taj Skyway centar i luku u Šarđi. Inženjerski dio je pripremljen i sada se traži financiranje i razvoj tehnologije na stvarnim rutama. Jer taj teretni program smo mi vidjeli prošle godine u Marini Gorka. To smo vidjeli na koji način su to radili, znači čak i do 40 tona, a ovo sada u Šarđi će se raditi. Proizvodnja vozila je spremna, znate da u devetom mjesecu prošle godine smo krenuli sa serijskom proizvodnjom, i jako važan argument da sve što trebamo možemo sami proizvesti. Znači, to je bitno i to je Skyway išao u tom smjeru. Međutim, sada znamo da je sa ovom engleskom kompanijom postignut jedan sporazum, odnosno ugovor, i oni će davati neke, neka e, rješenja. Ali veći dio, znači, Skyway proizvode za sebe. u inovativnom centru je sve tri puta skuplje i nekoliko puta zahtjevnije a radi se najčešće dvije čak nekada i tri smjene samo vikendom se ne radi a ostalim danima sve da ako bi se to radilo u marini gorka tamo bi se moglo raditi bez problema u tri smjene i tamo nije problem i nedjelja i troškovi bi bili tri puta jeftinije, ali svi smo svjesni, tako i junitski da jedan izložbeni salon, Skyway, da tako nazovem, je u Dubaju puno važniji nego jedna Bjelorusija, koja nije poznata i mnogi, htio sam reći, mnogi Amerikanci, ako ćemo iskreno, 95% Amerikanaca pojva nema gdje je Bjelorusija, Znam kako oni dišu, ali u čitavom svijetu Dubai će svako naći jer je to i jedan veliki centar trgo, ovaj, trgovina i ekonomija, a i povezivanje između Amerike Europe za Aziju. Znači kad se putuje avionom, najčešće se to ide preko Dubaja, ako idete u Singapur, Hong Kong, Kuala Lumpur. Australiju, onda najčešće se staje u Dubaju i onda tamo presjedate. Ili avion sleti da uzme gorivo u Dubaju, znači to je jedan važan centar. Tako da je to jako važno i nije slučajno, ništa se ne događa slučajno, da se upravo u Dubaju znači to gradi. Evo na ovoj slici možete jako lijepo vidjeti koliko je što se tiče brzine prijevoza. Evo čak oni ovdje daju prednost normalno avionom jer avion preleti to za jedan dan. A e, ovaj, Unikonto bi to bilo nekoliko dana ako sad računamo Kinu Europu. A cijena je jeftinije nego sa brodom koji je najjeftiniji. Tako da je to jedna dobra ilustracija. I naravno, samo sama izgradnja. Evo ovdje sada informacije znači od 3 do 8 milijuna dolara po kilometru, dok jedan klasična jedna željeznica monorail jel, je 36 miliona a magnetna levitacija preko 100 milijuna, a i Hyperloop isto preko 100 milijuna ili više, ali naravno još on nije testiran u stvarnom događaju, stvarnom svijetu. Evo, ove slike se sjećamo, ovo je prekrasno bilo tamo uživo gledati, i stojite tamo pola sata i gledate i jednostavno osjetite da ste dio toga, odnosno da je taj projekt e, vaš da, da ste vi sudjelovali u tome i svi vaši prijatelji i poznanici rodbina kome ste ponudili koji su kupili pa i najmanji paket dionica znači svi sudjeluju u tome i ono što želim reći prenijeti da jedan dobar osjećaj da ste da ste vidjeli uživo da ste se provozali da je to stvarno koliko poslova smo investirali zadnjih deset godina, da su nam obećavali kule gradove Porsche i vikendice u, ne znam, na Seychellima, a na kraju posao je trajao nekoliko mjeseci i prestao. To se i sada događa, ja uporno to na webinarima govorim da treba jako oprezno. Mi istina čekat će ovo neko vrijeme, ali barem znamo da smo investirali u pravi posao, u pravi projekt, jedan moderni projekt koji je potreban čovječanstvu i radi ekologije, radi uštede, brzine, sigurnost je najvažnija, koliko nesreća se događa, milijuni ljudi stradavaju, ostaju bez noge, ruke, glave, <clears throat> I to je jedan veliki problem koji jednostavno nije rješiv trenutno sa postojećim transportnim sustavom. A Skyway upravo nudi znači rješenje. I vidjet ćete sad za nekoliko mjeseci kada ovaj automatizirani sustav putem blockchaina, mi to spominjemo već dvije godine, i sve je to izgledalo onako abstraktno. I sada kada krene to, i kada on bude prevozio, ja vjerujem iduće godine da će u Dubaju to normalno funkcionirati, da će voziti, i onda, onda će to se tek pokazati kako je realan projekt i kako je to odlična stvar. I svi će htjeti imati to kod kuće. Znači, u jedan u svakom gradu projekt, odnosno više projekata u gradu, više ulica mislim. I naravno vaš grad da bude povezan sa Transnetom. Znači tako se zove ta mreža Skyway-a. Da ako putujete, ne znam, iz Splita za Zagreb, da u Zagrebu možete otići s njim u Ljubljanu ili i u Italiju i u Beč ili u Budimpeštu ili ako želite otići do Turske. Znači preko ne znam, Beograda, pa dalje Niš, Skoplje i dalje Grčka, Turska, Bugarska, povezano sve. Znači, to, to će biti odlična stvar. E, za ljetovanje, recimo, isto, fantastično. Znači, ne morate avionom, ja uvijek gledam ove istrage zrakoplovnih nesreća. Nikad u životu nisam toliko gledao televiziju, jer kad završim poslove, onda uzmem pa premotam i pogledam tako neke stvari što me zanima što zadnjih 25 godina nisam stigao. I gledam na, na kojim banalnim situacijama evo jedan Konkord koji je bio nadzvučni avion 2-3 puta brže od zvuka i da je stradao radi jedna, jednog komada čelika od 220 grama jer je to otpao sa prošlog aviona i njemu se guma probušila i od tog pritiska od eksplozije je, je su stradala krila aviona u kojemu je bilo prepuno goriva. I od tog pritiska se probušio rezervoar i počeo curiti gorivo i naravno svi 106 putnika i članovi posade 114 su poginuli u Parizu je to bilo. Jel? Poslije su još pustili par godina i onda su Concorde, jel, pošto je tehnologija iz 1965. onda su stavili u mirovinu. Ali kolika je jedna banalna stvar da sa jednim komadom željeza jednostavno preko 100 ljudi pogine i napravi se šteta od ne znam koliko je taj Concord koštao, možda sto milijuna eura, jedan takav avion. <kuh> Ono što je bitno u Skywayu, a to je ta da putem blockchaina se e, ta trasa, znači da li je struna žica, da li su šine, znači ona se kontrolira i e, vi to ne možete u zračnom prijevozu kontrolirati. Mala banalna greška i i veća katastrofa. A ovdje onaj koji vodi evidenciju, o njemu odmah se otvori alarm. Da je na toj i toj dionici, na tom i tom mjestu nastao kvar. Ne znam, neko je došao i, i prepilio je e, žice i jednostavno zaustavlja se promet u tom trenutku jer vi to imate na monitoru i nema nikakvih problema. Šalje se ekipa koja ide to sanirati i možda za pola sata, sat vremena se nastavlja promet. Znači u tome je stvar, to vi ne možete ni na... Cesti napraviti. Vi se možete, koliko puta se ja vozim noću na autocesti i vozim 130 na sat. Pa najmanje jedna, jedna stvarčica, evo ljudi su bezobrazni pa bacaju e, svašta van. Jedna limenka koja je prazna od, od Red Bula, jer je on, njemu to ne treba pa je stavio na asfalt. I ja idem za njim i, i već napravi e, štetu. Jel? meni su samo djeca bacili na, imao sam novog BMW-a, i kod nove gradiške su mi bacili samo jedan komad leda na haubu, i, i razbilo mi je haubu, mjesec dana mi je bio star auto, jel? znači to, to se događa na cesti. Ovo je podignuto, znači van grada to ide na 15-ak metara, znači čak su mislili na one ptice, što hvataju mušice, one su najčešće na 5-10 metara visine. Znači zato se ide na 15 metara da se ne te ptice fazani, znači rijetko koja ptica leti na, na takoj visini. Ali unatoč tome još će raditi znači, ove za rastjerivanje ptica na, na ovim kablovima i na šinama. Tako da se ne šteti ni flori ni fauni i velika je prednost da možete ići močvarom možete planinama ne treba tunele kopati vijadukte to je strašno koliko su uh, skupi evo kad smo išli iz Skoplja za prištinu prošle godine tamo je napravljena nova autocesta to su, sa Kristijanom smo gledali, pa to je ne znam 150-200 metara visoko. To je sve trebalo izgraditi. To je, to je ogroman novac i ogroman milijuni tona e, betona a, a, čelične konstrukcije. A ovdje ide jedna lagana konstrukcija i ono što je najbitnije znači i brzina i sigurnost. jer to je prednost Skywaya. I kada sam odlučio da krenem sa SkyVM, prvo sam htio vidjeti da li je stvaran projekt, zato sam letio u Berlin, zato smo išli u Rigu, pa onda u Minsk, Marinu Gorka, da vidimo je li je to stvarno ili je to neki ured iz Dubaja, iz Londona, pa kad dođete tamo nema nikoga, samo je prijavljena adresa jer je 90% internet poslova na taj način. I kad mi neko kaže u uredu u, u, u Dubaju, pa to je velika stvar. Šta se radi? Pa trejda se malo na burzi, malo na kriptovaluti, zarada je 10%, ne mjesečno nego 8% dnevno i takve stvari. Ja? Naravno, to je, to je danas smiješno da, da neko i želi sa sa nečim što zna da neće dugo trajati, možda mjesec, dva, pa možda nešto zaradi. Nemojte se upuštati u take poslove, ne, e, nemate viška novaca na, na bacanje. A taj koji radi take poslove, upravo na takvima zarađuje, i onda kada vidi da je previše isplatio, onda prekida. On napiše, samo je sad imamo neke probleme, pa ćemo neki procesor, pa sad ovo, pa traži, znači vuče vas za nos. Onda na vlakuše uplati 20% pa ti ja isplatim 100% i tako smo prošli. Jel? To su sve neprovjereni poslovi. Kad vi ne možete vidjeti gazdu, nemate uopće nije to stvarno. Vi mislite da se treba jer on pokazuje to. I tako da na taj način treba, treba jako paziti. Evo Tino kaže, Kristijan je moj, izričito pitanje, da li je izrađeno dvije u šarđi pet, kako je on jednom momentu spomenuo, ja sam nadam da je 5 pet, ono više ne. <laughs> Službene informacije mi možemo griješiti, evo ja isto sada neke stvari se ne mogu sjetiti, što smo govorili prije godinu, dvije, tri, ko će sve te informacije popamtiti. Ali, e, vi imate službene web stranice, znači Skyway Capital, onda imate onaj RSV, u stvari ta RSV je matična, e, evo stavit ću je tu, o, dobro, ovo je na ruskom, možete staviti na engleski, staviti Google prevoditelja ako treba, evo. Ovdje imate konkretno sve informacije, možete, a skoro svaki dan ima, nekada ima, nekada vikendom nema. I tu možete vidjeti sve o tehnologiji, možete sve, sve pročitati što vas zanima. Onda ovdje, o, ovdje možete vidjeti o tokenima. Tokeni, je otišao, je. I pratite te informacije ovdje. Onda ovo je o blogu. Samo malo da vidimo je li ovo službena informacija. A ovo nije. A je, je službena informacija. Dobro. News. Evo stavit ćemo ovako news. Znači novosti. I onda tu se pratite, ima još jedna, samo da vidimo uh, gdje mi je taj RSV, Skyway token, novosti, aha to sam već stavio. I normalno unitski kom, jel? Evo da vidimo, jel imam? ovdje su novosti, to je, imate na ruskom i na engleskom. I, znači, Unitski, sam dobro upisao. E tako. Znači, ovo su onda te službene informacije koje možete uvijek pročitati. Osim toga, uvijek dobivamo svaki tjedan ove novosti, znači najvažnije novosti što nam šalju. Evo, ovaj Unicar i Unibike, tu je serijska proizvodnja i tu je ovi će biti u Dubaju postavljeni i normalno ovaj high speed za najveće brzine i čekamo Unicont, to je jedini kojeg ja nisam vidio do sada, odnosno nitko od nas. I tu ćemo, vratilo se, tu ide znači za ove kontejnere prijevoz, što je izuzetno važno. Jer praktički onda, osim što oni mogu rasteretiti i te luke, mogu se koristiti za... Jer uzme se dizalica iz broda i stavi u kontejner i on već vozi na razna razna odredišta. Znači, to je kao što se i na kamion stavlja, samo što je ovo puno veća nosivost i puno brža, a ja mislim da je jedno 7-8 puta, ako ne i više, jeftiniji način prijevoza nego kamionom. Prvo, kamioni čekaju na granicama. Ako ste išli preko granica, ako nigdje nikoga nema, kamiona ima uvijek. Znači oni uvijek čekaju. Ako se izlazi ili ulazi u Europsku uniju, onda su tu gužve i čekanja. Nerijetko kamioni spavaju na granici dan, dva, to je normalna pojava za njih. Ja se uvijek sretan da nisam postao vozač kamiona, jer mi je to bila struka, zato sam Išao u školu, ali nisam nikad radio, baš kada vidim te kamione. A drugo, e, uni kontovi oni mogu, znači, zapečate se i vozi na odredište bez ikakvih stajanja. I ono što je bitno, da se mogu prilagoditi. Znači, e, Skyway se prilagođava određenom gradu. Ako to gradite u nekom... E, gradu koji je zbijen recimo Beograd ili Split ili Budimpešta, gdje nema nikakvih mjesta više za izgradnju uopće ne razmišljaju graditi nešto jer ne, nema mjesta, jel ne može se. A Skyway se može napraviti. Dva, tri kvadratna metra stavi se stup i ide se i, i dalje. Evo brojne diplome, certifikati, to smo uvijek prije ponavljali što sve znači, je prikupljeno od zlatne kočije. Razno razi taj TÜV, Njemačke certifikat o kvaliteti, to je isto jako bitno. Onda ured, 50-ak ureda, kancelarija u Minsku, pa evo ovo je ta tre... prva hala, ne vidi se ostale dvije, ima tri hale proizvodne, jedna je za serijsku proizvodnju, to je ova u devetom mjesecu što je nastala. Eto, taj tenkovski, to smo već vidjeli sve. Evo, nama je sada najvažnije da ovaj projekt se sada dovrši. I e, ovo u šarđi, u šarđi inače tri trase rade, znači ima taj teretni e, što će povezati Luku, to je u planu sada. I, i, ovo što su sada izgradili. I ima još jedan plan 25 km, ja mislim da će to ići na, za Dubaj. I ovo što sa velikim nestrpljenjem čekamo i što smo htjeli ići ove godine, tih 15 km u gradu Dubai. to je ono što sa nestrpljenjem očekujemo. Pa evo, ne mogu ja skratiti puno, ali neki 12 minuta sam ovog puta skratio. Vama želim da budete strpljivi, želim vam da budete zdravi, da sve to izdržite. I evo ja isto moram početi malo vježbati, previše sam sjedio ovih zadnjih mjeseci, pol dana. Tako da malo malo krenemo svi na dalje ne znam mirjana da li će biti ja mislim da nema nikakve prepreke da se ne potpiše jer to je samo bilo odabrano mjesto na ovom na ekspu da se tamo potpiše da se to dokumentira stavi na televiziju oni mogu to u šarđi potpisati ili u bilo kojem hotelu ili u ministarstvu transporta u Dubaju, uopće nije bitno. I postavit ćemo to pitanje, postavit ćemo Maslovu, pa nek nam odgovori na nekom od sljedećem webinaru da da dobijemo znači odgovor i na to. Pa evo, toliko od mene za večeras. Hvala vam na debelim živcima što ste me slušali. Opet i čujemo se za tri tjedna opet, a sljedeći ponedjeljak Atila nastavlja i popravlja ovo što sam ja danas pokvario. Hvala lijepo i ugodnu večer svima želim.